sinove koji su prije godinu dana na današnji dan to postali i svako malo nas s nečim iznenade, što nam je veoma drago i što cijenimo. Hvala vam svima što ste danas došli u ovim jutarnjim satima kad ste mahom svi na poslu, kad ste uzeli malo vremena da dođete i da nas vidite. Danas naš vrtić miriši po kolačima koje su vrijedne majčine ruke ispekle za svoju dječicu da bi danas oni bili sretni. Danas nam vrtić miriši po kolačima i po sreći. Danas je divan dan, dan zaljubljenih, dan sreće, dan veselja, dan prijateljstva, svega što je lijepo i sve što je dobro. Smatrali smo da je to jedan poseban dan kad je lijepo da se svi zajedno okupimo poput jedne velike, složne obitelji. Od svih ljubavi na svijetu vjerujem da ćete se složiti sa mnom da je najjača ljubav, ljubav prema djeci. Prema tome, pogledajmo šta su nam djeca, naše velike ljubavi, pripremile. Priredbica traje 20-ak minuta ovdje u dvorani, ali se nastavlja u skupinama. Sva djeca otići će sa svojim tetama i roditeljima u skupine gdje će se počastiti, plesati, razveseliti, jer ovdje... Ist auf dem Gang, der zu uns führt. Paul. Brata,
Draga moja djeca,